Dnevna doza pozitive, poerluk.com, svakog ponedjeljka uvečer. Lijepi pozdrav svima, evo nas u još jednom poerluk.com emisiji o kvalitetnijem življenju. Danas mi je dragi gost, nisam ga dugo čuo, Neven Carin. Nevene, da li se čujemo, jesi li na liniji? Čujemo se, dobar dan Denise i hvala na pozivu u vašu prekrasnu emisiju. Evo, došlo je proljeće, to je obično vrijeme kad ja malo zagnjavim pa da pričamo o tome što se u proljeću radi. Sad više ne znamo je li proljeće, ne proljeće jer čas je ljeto, čas je zima. Pa ne znam što da te pitam, evo, sukladno tome kako se priroda ponaša osim što od 30 ide na minus 10 i tako. Da. Pa ljudska bića bi se trebala ponašati u skladu sa prirodom. Svi smo čuli, u zdravom tijelu je zdrav duh, ali vrijedi obrnuto, u zdravom duhu je i zdravo tijelo. Mi koji se bavimo iscjeljivanjem ljudi i svi stari drevni holistički iscjelitelji su dobro znali da uvijek duša i tijelo moraju biti u balansu da bi mi bili zdravi. Ako radimo liječenje čovjeka, ozbiljno liječenje, onda ne možemo samo liječiti tijelo i simptome, vidljive simptome, nego uvijek trebamo tražiti uzrok u duhu čovjeka. Što to točno Nevene znači? O tome nam govore i stare knjige, znači naša duša je smještena u autu koja se zove tijelo i mi trebamo brinuti jednako i o duši i o tijelu. Često imam na terapijama razne duhovne učitelje i iscjelitelje koji su došli do nekih problema i našli su se u nezgodnim situacijama koje treba riješiti. Oni su uglavnom napravili grešku gdje su krenuli jednim putem od ta dva o kome smo sad pričali, a to znači putem duha. Njihovo tijelo je ostalo nespremljeno, pogotovo um, a duh, duša je htjela ili hoće odlebiti u više sfere. Stari monasi, svećenici, mudraci, fratri su to dobro znali u samostanima gdje su dio dana radili u vrtu. Imali su znači fizički rad, da li je to bilo cijepanje drva, da li neke sadnje sad proljetne ili nešto slično, ali dio dana su i molili, tako da su radili na duhu i na tijelu i doživjeli su duboku starost. Ne znam, Denise, nismo nikad pričali o dubokoj starosti i o tim godinama normalnog življenja, ali evo, mogu samo jedan primjer dati. Može. Nekada, ako gledamo biblijski, u doba Mojsije ljudi su živjeli oko 900 godina. I to ne jedna osoba, ako sad mislimo, nego pričamo o stotinama i stotinama ljudi i to je zapisano u najčitanijoj knjizi na svijetu, u Bibliji. Znači 980, 890, 920... jako zanimljiv podatak, da bi se kroz neko vrijeme življenja mi sad prebacili na nekih, mislim da je neka sredina 90-100 godina, iako po našim uvjetima življenja mi bi trebali živjeti barem 200, 300, minimum. Zanimljivost je da čovjeku počinju rasti mliječni zubi negdje oko 100. godine, na novo. Znači čovjeku ispadnu svi zubi do cca 100. godine i nakon toga mliječni zubi i zubi rastu iz početka. Znači mi nismo dizajnirani, stvoreni da bi živjeli 100 godina nego više. To se u raznim kulturama vidi, posebno me se dojmio narod Hunza kod Pakistana koji žive na visokim planinama i njihove žene rađaju sa 60-70 godina i žive, znači ti ljudi 130, 150, 170 godina pod normalno. U čemu misliš da je razlika? Ja se često pitam zašto u tom našem modernom svijetu, ajmo reći u Europi gdje sve imamo, živimo sve manje i manje, a u tim pod navodnicima primitivnim narodima, primitivnim plemenima ljudi žive duže. Pa odgovor je sasvim jednostavan. Ako idemo proučiti njihov način življenja, dolazimo do toga da oni žive u skladu s prirodom. Upravo ono pitanje, Denis, o kojem smo počeli prije možda 5 minuta, već je prošlo,
oni žive u skladu s prirodom. Znači, u nekom zimskom periodu taj narod Hunza uglavnom je na postu i jedu minimalno ili ništa. A kad dođe proljeće i kad počnu prve biljčice, oni krenu sa jelom i uglavnom sa živom hranom i poznati su po košticama od marelice i plavim očima. Oni imaju prekrasne svjetloplave oči. Da li onda to podrazumijeva da se mi prejedamo, da jedemo više nego što je potrebno? Tako je. Mi smo puni jela. Cijela Europa baca abnormalno velike količine hrane. Mi svakodnevno jedemo previše, a ne samo da jedemo previše, nego ta hrana je jako nezdrava. Hrana je puna aditiva i jednostavno ljudske stanice ne mogu to više prerađivati. Najbolji primjer toga je kad sam nazvao direktora lokalnog groblja, gdje je primijećeno da u zadnjih 10 godina, kad smo uveli još više aditiva i u kruh, i u čokoladu, bombone, razna jela, a kamoli i meso. Pričam sad i uveli smo to i u prskanje voća, povrća, tako da i vegetarijanci, vegani, svi su u istoj priči sa mesojedima, nema nikakve razlike. Ljudska tijela se više ne raspadaju i groblja su u velikom problemu, da nekad su se tijela brzo raspala i ukop sljedeće osobe je bio moguć. Sad tijela dugo ne propadaju, znači puni smo plastike. Treba uzeti u obzir i riba. Svi gradovi u Dalmaciji, kud ide kanalizacija, moramo biti realni, ide u more, a i more ima jako puno plastike i smeća. Ribe jedu plastiku, ribe stanice su im i ribe su plastične, mi to jedemo, unosimo plastiku i plastika se dugo zadržava i u našim tijelima, a dobro znamo da se ona ne raspada u zemlju. Ako stavimo plastični neki komad, koliko godina treba da se raspadne, valjda jedan ljudski život. Dobro, sad jedan crnjak, s obzirom da smo plastični, ćemo početi živjeti opet 900 godina. Da se nećemo raspadati. U stvari svako zlo za neko dobro bi to tako nazvali. Ali ako gledamo one egipatske faraone, oni su živjeli čak i više od tih biblijskih brojki od 900 godina. I to se može čak i vidjeti u muzeju. Te pločice iz egipatskih piramida mislim da su u Italiji, u Torinu, u muzeju gdje su faraoni živjeli početni oko 5000 godina, pa 4, pa 3, i to se sa generacijama smanjivalo. Čak i ima raznih teorija da su prvi faraoni bili bića između anđela i ljudskih bića i zbog toga su imali tako dugi period življenja. Znači, može se provjeriti u muzeju u Italiji. Dobro, te priče čuo sam već te priče i te priče nekako onda se i na Bibliju može okrenuti da su onda ljudi nekako potomci križanih tih vrsta i tako dalje. Ovisi po nekoj tradicionalnoj teoriji Darwinovoj koja je odavno pala u vodu, da su ljudska bića postala od majmuna na igre, ali već sad postali, zašto sad ne postanu od majmuna na novo neka ljudska vrsta ili slična, nije nastala. Teorije su razne, sad znanstvenici to trebaju otkriti, ali ako idu samo znanstvenim putem, dosta teško, uvijek treba duhovno i fizičko spojiti, znači duhovnjaci i znanstvenici bi trebali početi surađivati i onda bi mogli doći do jako velikih otkrića o ljudskom postojanju. Dobro, da, imaš pravo, uglavnom, da se našalim, neki su karakterno evoluirali od majmuna, pa su možda i ostali tako. A dobro, to je druga priča. Sad ćemo jednu zasvirati, pa ćeš ti meni objasniti dalje što si imao na umu. Može. Dnevna doza pozitive. poruk.com svakog ponedjeljka uvečer. Još uvijek smo u poruk.com. Evo, Neven Carin je moj gost danas, nije ga dugo bilo. Evo, danas je, vidim, pun volje. Što si danas dalje htio reći? Nekako kao da sam te prekinuo u pola rečenice. Da.
Pa evo danas pričamo o temama o kojima do sad u zadnjih, koliko je već prošlo, 5-6 godina, možda i više, od kad se znamo, nekih tema se nikad nismo dotakli, pa uvijek je dobro i da ljudi čuju neke nove informacije o prirodnim metodama liječenja, ali i o duši čovjeka, duhu i vremenima življenja ljudskih bića. Tako da, evo, pričali smo o dužini života čovjeka i znanstvenici kroz razne metode, kroz telomere, kroz razne tehnike pokušavaju produžiti ljudski život, ali ono najvažnije je da duša i tijelo budu u harmoniji. Ne mene, da tebe nešto pitam prije nego što odeš sad u... Da li je bitno da li živimo 100 godina ili 1000 godina ako živimo kilavo i nikako i bolesno i ne znam, da idemo samo iz dućana od dućana i bavimo se ovoga, ubiti robstvom? Da, pa da li smo robovi ili ne, to bi nazvali moderni robovi, ako pa, ti time rječnikom se služili. Da. Ljudska bića su stvorena za puno veću svrhu nego da budu robovi. Ljudska bića su stvorena da šire svjetlost na planeti Zemlji i da ovo mjesto učinimo ljepšim mjestom, boljim, kvalitetnim za život. A za sad nam to nekako ne ide? A naravno da to nije lako i nijednu stvar ne možemo promijeniti u jednoj sekundi. Pa i dijete kad ide u prvi razred, abecedu ne može naučiti u jednom danu, nego cijelu godinu uči. A nakon abecede, onda drugu godinu ide nam zbrajanje, oduzimanje, pa do četvrtog razreda, množenje, dijeljenje i tako dalje, osmi razred, srednja škola, fakultet i slično. Koliko misliš da ćemo mi planeta potrošiti prije nego što naučimo računati? A mislim da mi ne možemo potrošiti planetu. Planeta je dosta zanimljiva, inteligentna i planeta se samo malo protrese i nas nema. Istina, da. Da, ja se ne brinem ni malo za planetu. Nego za nas. Nego za nas. Mi kao ljudska bića bi trebali sa svojom svjesnošću. Ima jedna dobra rečenica da je ključ je probuđeni pojedinac. Mislim da je to Krešo Mišak jednom rekao, ključ je probuđeni pojedinac i to je točno. Svako od nas treba raditi na sebi i dizati svoju svjesnost. Naravno, kopirati nekoga drugoga nema smisla nego naći svoj neki put. Svako od nas ima jednu zadaću, to je da svijetlimo. Znači, mi smo svi dobili istu zadaću, ali rijetkima to uspijeva. To je žalosno. Pogotovo u ovo neobično doba promjene kad bi trebali se popesti na jednu višu vibraciju, upravo kod većine ljudi dolazi do nekog kolapsa i problema. Zašto misliš da mnogima to ne uspijeva? Koji je razlog da nam ne uspijeva? Zato jer ako gledamo gdje se nalazi planeta Zemlja, nalazi se na samom rubu galaksije do same tame. Tama, ako gledamo sa aspekta, ona je mirovanje. Znači, po noći mi spavamo, a kad je svjetlost dan, mi uživamo, radimo, igramo se, smijemo se, rastemo, cvijeće raste, biljke rastu, dok čim dođe noć i biljke spavaju isto. Čim dođe jutro, prva svjetlost, prva zraka, rosa dolazi i sve se budi. Mi, pošto smo na rubu galaksije, svjetlost do nas dolazi sporije nego da smo u sredini galaksije. Bića, po nekim teorijama, sad bića plejada, su na stupnju razvoja daleko većem i jačem nego bića planete Zemlje, ljudska bića. Zato što imaju više svjetlosti. Do nas dolazi sporije, zato duše koje su odabrale živjeti na ovom području imaju teže zadaće. Naravno, vele da su to najjače među najjačim dušama sada rođene. Stara proročanstva Indijanaca često znam čitati, to jest ja volim proučavati razna proročanstva iz raznih tradicija i kultura. I onda ih međusobno uspoređujem i zanimljivo mi je vidjeti da prema Majama od 2012. godine nove vibracije se spuštaju na planetu Zemlju i nešto se mijenja. I to je živa istina, stvarno nešto se mijenja. Ne ide to, malo prije smo pričali brzim koracima, ali u stvari
ide brzim koracima. Ja sam prezadovoljan sa brzinom promjene na planeti Zemlji, bez obzira to izgleda sporo, ali nije sporo. Jer kad bi brzina promjene svijesti bila brža, mi kao bića i naš um bi se raspao. Znači, kao i djetetu da damo da vozi avion, ne bi išlo, nego bi dijete i avion bi se prevrnuli u neku provaliju. Ista stvar je sa našom svjesnošću. Idemo onom brzinom koja je idealna za većinu stanovnika populacije na planeti Zemlji. Da bi napredovali, moramo biti u skladu s prirodom. To je sasvim jednostavno. Stvoritelj ovog svijeta nam je dao biljke, dao nam je grmlje, drveća, da se njime služimo i da liječimo svoje bolesti. Ako pratimo prirodu, ona se sad budi, mi se budimo. Zato je i poznato ono proljetno čišćenje, proljetni detoks, i mi bi sad trebali očistiti svoje tijelo. Ponekad ljudi se osjećaju dosta umorni ovo proljeće, sve se budi, a oni umorni. Sasvim suprotno. Pa nije suprotno nego kad se dešava čišćenje ljudskog tijela, čovjek se malo umori. Evo, ako gledamo moje šetnje po prirodi u zadnjih 10 dana, možemo vidjeti dolazak biljke plučnjak sa lijepim roskasto ljubičastim cvjetićima i baršunastim listićima. Beremo cijelu biljku za čajeve, a ta biljka od davnina su stari travari ostavili nama u nasljeđe, da čistimo svoja pluća. Samo ime plučnjak, pluća, čišćenje pluća. Dalje dolazi jaglac žuti, imamo medvjeđi luk koji je za čišćenje krvi. Vele stari iscijelitelji da bez čišćenja krvi nema ni jednog detoksa, ni jednog liječenja, ni jednog čišćenja. Tu se slažem u potpunosti. Tako da predlažem svima koji planiraju sada očistiti svoje tijelo kad se i treba čistiti u proljeće, da koriste biljke koje su najbolje za čišćenje krvi. Ja u svojim tinkturicama volim staviti uvijek oko 10 najboljih biljaka za čišćenje krvi, tako da evo u mojoj tinkturici za čišćenje krvi i limfe se nalazi najbolja biljka našeg područja, kopriva, koja izuzetno čisti naše žile, čisti krv, čisti slezenu, kolesterol, fenomenalna biljčica. Dalje imamo trputac koji sad dolazi, medvjeđi luk smo malo prije spomenuli, imamo često slavicu, ali u te čistače uvijek je dobro i dodati nekoliko i baktericidnih biljaka, dobro je dodati malo biljaka za dizanje imuniteta. Tu na našem području nam je najbolja biljka i mela, koja ne samo da diže imunitet, nego i liječi rak, tumore, ciste, dobro poznata u cijelom svijetu, ne samo kod nas, od južnoameričkih indijanaca, sjevernoameričkih do Njemaca koji su studiozni na temu raznih biljaka, ali i do starih spisa o Slavenima koja je spasila jedna čarobna biljka sa hrastovog drva, a to je upravo i mela. I melu je ovaj u Asterixu, u Druid koristi, sjećaš se. Točno, onaj Asterix i Obelix, za ne znam koji Obelix, ja mislim, pada u onaj kotao, kuhala se je i mela. Da, i da, nakon to toga on sastavak. Ima onu snagu, točno. Pa i mela ne samo da diže imunitet, nego ima puno, puno različitih svojstava. Naprimjer, periferna cirkulacija. Drugo, imela djeluje na tlak u raznim lijekovima, čajevima, tinkturama za regulaciju tlaka, obično se nalazi i imela. Tako da imelica je odlična biljka, samo treba i ljudi paziti dok se bere, ne brati bobice, nego samo list. I da bi djelovanje imele bilo najbolje, uvijek se bere u 3. mjesecu. To je sad već malo prošlo, ljudi koji su brali, nabrali su, znači, imelu najbolju za liječenje tih, ajmo reći, u današnje doba, najtežih oboljenja. Dobro, u svakom slučaju, oni koji nisu stigli ubrati imelu i oni koji se možda ne razumiju kao ti, se mogu preko, evo, preko poruku.com, gdje ću ja staviti tvoje linkove, obratiti tebi za tvoje tinkture, tako da
mogu se naći neku pomoć u nuždi. Evo, ja ću sad još jedno zasvirati pa idemo u treći blok da nam još objasniš neke stvari i zaista mi je zanimljiv razgovor, morat ću podružiti emisiju za tebe kad gostuješ. Nažalost imam limit. Dnevna doza pozitive. poerluk.com svakog ponedjeljka uvečer. Eto, trebam tri emisije. Danas smo nekako posebno raspoloženi. Neven je uhvatio u petu brzinu. Što ćemo sad u trećem bloku za kraj ljudima poručiti? Stali smo na imeli, ostalo je još toliko od stvari s kojima smo se željeli pozabaviti danas, ali eto, nemamo toliko vremena. Reci, kamo vodi put? Pa, trebamo se uvijek ponašati u skladu sa prirodom, je najvažnije, to često ponavljam. Priroda se budi, mi se budimo, počinje čišćenje, obratiti pažnju na biljke koje rastu u blizini vašeg doma. Vele da u krugu 500 metara postoje biljke za liječenje svih vaših oboljenja. Tako da, osim čišćenja... U centru grada baš... im to možda i ne važi. U centru grada ne važi, zato jer se biljke ne smiju brati u zagađenim područjima, nego na vrhovima planina gdje mi travari to i beremo. Kako će oni odrediti na svojih 500 metara? Mogu oni odrediti, zato jer svaki grad ima neki park u krugu 500 metara. I u parkovima obično raste maslačak, trtinčica, trputac, ima biljčica, čak i mela, zna, gore na vrhovima stabala rasti. I to bilje mogu nabrati onda na čistim područjima. Osim čišćenja krvi ne smijemo zaboraviti najvažniju stvar, čišćenje jetre i čišćenje bubrega. Bubrezi su filteri te krvi, a jetra stvara novu krv. Znači, jedan detoks se sastoji od biljaka za čišćenje jetre, čišćenje bubrega i čišćenje krvi, a možemo dodati i dizanje imuniteta koje nam je uvijek svima potrebno, pogotovo u ovo doba stresa, gdje usred stresa naš prirodni imunitet pada. Dobro, evo, još jedan put ću ponoviti. Ono koga zanimaju Nevenove tinkture može na poriluk.com uz ovu emisiju naći njegov link na njegovu stranicu, pa se vi dogovorite s njim za tinkture. A Nevene, još sam te htio pitati, za nekoliko dana je novi termin hodanja po žeravici. Da. Pa evo... Evo da ljude podsjetimo malo što je to. Da. Kroz nekoliko dana imamo tri seminara, ne samo seminar životnog pročišćavanja elementom vatre uz mogućnost hoda po žeravici, nego imamo petak, subotu i nedjelju radno. Znači, kroz desetak dana imamo petak stara znanja gdje učimo kako iscijeliti sebe i druge, da bi lagano u subotu kroz proučavanje sebe, svojih problema, strahova, bolesti, tegoba, spaljivanjem tih problema u vatri i hodom po žeravici za sve koji hoće, odradili subotu i nedjelju radimo sa elementom vode, koji je, vatra i voda su brat i sestra. Vatra uvijek sagori sve loše u nama, svjetlost vatra, a voda je zadužena za jednu sasvim drugu stvar, za naše emocije. Ona čisti i stjeljuje naše emocije i to upravo radimo u parku prirode Žumberak u samoj divljini gdje se kupamo u ovo doba godine u toplim izvorima voda, radimo stare molitve pod slapovima, obilazimo svetišta, tako da nedjelja od jutra do mraka imamo program kao i u subotu sa vatrom i kao i u petak sa tim starim tehnikama. Znači, tri radna dana, ali evo, ljudi uvijek si odaberu ono što njih zanima, neko voli jedan dan, neko dva, neko tri, i tako ljudi dobe stara znanja koja mogu kasnije koristiti na sebi, ali i na svojim bližnjima, prijateljima, i pomoći im u njihovim nekim problemima. Evo, da ga još jednom podsjetim, to su seminari koji su doslovno za svih. Ja sam prisustvovao i zaista sam oduševljen i načinom, nemoj se sad Neven obraziti, pohvalit ću te, načinom na koji Neven to vodi i ekipom koja je zaista divna tamo, kad si tamo, zaista se osjećaš divno. I prvi put i više puta kad sam bio, čekaj Nevene da te hvalim i da se ne moraš sam. Hvala lijepo. I što sam još htio reći, bile su i curice od 6 godina, a i bakice od
skoro 106 nisu baš toliko, ali ne, koliko ti nastara bakica imala godina? Da, to je meni fascinantno. Znači, na moje seminare ne dolaze samo duhovnjaci. Dolaze ljudi iz svih, ajmo reći, kalibara, svih kategorija. Od djece, pa najmanje dijete imalo 4 godine, ali nije 4 nego 3 mjeseca jer je trudnica došla, onda računa se tromjesečna beba. Najstarija osoba imala negdje 87 godina. Dolaze ljudi iz različitih krajeva, ne samo iz Hrvatske, nego iz susjednih nam zemalja. A osim susjednih zemalja, evo, najdalje područje je došla Naomi iz Južnoafričke republike i Patrice iz Meksika. Znači, to su neke najdalje lokacije. Ako gledamo Hrvati, Slovenci, Bosanci, Srbi, to su susjedne zemlje, oni često dolaze. Da, oni su stalni gosti kad god sam bio, uvijek je bila tako šarolika publika. Da, šarolika ekipa. I, uvijek je dobra, lijepa atmosfera, to mi se sviđa. Za čas se združimo kao da se znamo 100 godina. To mi se pa to je lijepo, pa svi su došli sa istim ciljem, da nam bude bolje. Istina. I ako mi na neki način naučimo neke tehnike kako da nam bude bolje, i to ako mirno radimo, lagano, bez ikakve žurbe, onda su ljudi zadovoljni, sretni, to prenose drugim ljudima, pričaju i rezultati se prenose i evo. U svakom slučaju, kažem, evo, to je jedno lijepo iskustvo koje sam evo i osobno probao i kažem, zadovoljan sam. Ne vem, kod tamo i kod tebe u okolici se može i prespavati, ko želi tih više dana. Da, u našoj blizini ima nekoliko domaćinstava sa sobama gdje ljudi mogu si iznajmiti sobu ako dolaze i dalje krajeva, pogotovo ako su nekoliko dana. Ne isplati se juriti tu noć doma, cijene su sve prihvatljive, svako si može priuštiti sobu. Nije ni pametno nakon toliko dana i toliko svega voziti. Evo, znam, to je prvo kažem, pravilo iskustva, zaista je bilo problem voziti nazad u 2-3 u noći. Pa ne, to je mene nekad školovalo kad držim predavanje izvan Hrvatske. Nekad sam se vraćao doma radi male djece, žene i sličnoga. I uvijek mi je glava padala na volan, ako je bilo to mjesto udaljeno 5 sati od mog doma. I onda sam odlučio da to nema smisla, da čovjek kad je negdje na seminaru uvijek treba uzeti sobu, prespavati i drugo jutro lagano se uputiti svojoj kući u miru ili čak ostati 2-3 dana na tom nekom mjestu, vidjeti ljepote, kulturne znamenitosti i onda lagano svojoj kući. Jel riskirati zbog par desetaka eura noćenja ne isplati se. Istina. Evo ljudi, čuli ste, znači ako vas zanimaju nevinove tinkture prirodne i ako vas zanima otići malo pogledati kako je na seminaru vatre, seminaru vode i šamanizmu, poruluk.com je vaša adresa, tamo ćete naći sve podatke o Nevenu. Neven Carin je bio moj gost. Nevene, hvala ti još jednom, uvijek si dobrodošao i nadam se da se vidimo uskoro. Hvala lijepo, Denise, na pozivu. Evo, uvijek ću se rado odazvati svim vašim slušateljima. Hvala ti, čao, pozdrav doma. Hvala lijepo, bog. Dnevna doza pozitive, poruluk.com, svakog ponedjeljka uvečer.